Dobro večer, dobrodošli u Newsflash glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Američka vojska priprema se za razmještanje između 32 i 35 tisuća dodatnih američkih vojnika u Afganistan. Logistika za ovaj poduhvat predstavlja veliki izazov. U roku od tjedan dana od objave odluke predsjednika Obame, Pentagon će poslati naređenja o razmještanju konkretnih postrojbi u Afganistan, od kojih bi prve mogle stići u tu zemlju u siječnju. No za razliku od svojedobnog upućivanja pojačanja u Irak, što je potrebalo 5 mjeseci, za dolazak svih dodatnih snaga u Afganistan bit će potrebno dosta više od godine dana. Glavni razlog je geografski položaj Afganistana, pa će tako gotovo sva oprema i ljudstvo biti prebačeni zračnim putem. Problem predstavlja i pomanjkanje cestovne infrastrukture i nepristupačni teren u zemlji, što podrazumijeva prijevoz opreme ljudi helikopterima u područjima u kojima ima talibana naoružanih protuzračnim raketnim sustavima. Prve postrojbe vjerojatno će biti upućene u pokrajine Helmand i Kandahar, koje su središte talibanske pobune. Prvi zadatak bit će osiguravanje civilnog stanovništva te utvrđivanje načina kako to postići. Procjenjuje se da će za 10.000 dodatnih američkih vojnika glavni zadatak biti uvježbavanje afganistanskih snaga, kako bi one mogle same preuzeti sigurnosne dužnosti. Sutra se u Sjedinjenim Državama obilježava Dan zahvalnosti. Dan uoči ovog praznika, milijuni Amerikanaca putuju na godišnja obiteljska okupljanja uz tradicionalnu blagdansku trpezu. Ove godine, kako se procjenjuje, putovat će 38 milijuna Amerikanaca. Manje građana nego ranih godina putovat će zrakoplovom, ali je i zrakoplovnih linija manje, pa će avioni biti maksimalno popunjeni. Procjenjuje se da će zrakoplovima putovati nešto više od 2 milijuna Amerikanaca. Ništa manje gužve neće biti u željezničkom prometu. Američka kompanija Amtrak procjenjuje da će na njenim linijama danas u najprometnijem danu godini putovati dodatnih 70 tisuća putnika. Najviše putnika za Dan zahvalnosti, njih 75%, vozit će se automobilima. Predsjednik Obama danas je predsjedničkom uredbom poštedio život ove pure iz Sjeverne Karoline s imenom Hrabrost. Predsjedničko pomilovanje jedne pure uoči Dana zahvalnosti postalo je tradicija od 1947. godine. Inače, puretina ima središnju ulogu u sutrašnjem blagdanskom objedu i procjenjuje se da ih se zbog toga u Sjedinjenim Državama ovih dana ubije više od 45 milijuna. Kao i svake godine, Američka udruga za zaštitu životinjskih prava protestira protiv ovakve prakse. Tvrtka Toyota, najveći proizvođač automobila na svijetu, objavila je povlačenje gotovo 4 milijuna automobila s američkog tržišta zbog opasnog problema s papučicom gasa. Naime, u više incidenata koji su završili tragično, dogodilo se da se papučica gasa zaglavi, zbog čega je došlo do nekontroliranog ubrzavanja automobila i teških udesa. Opozvani su Toyotini modeli Camry i Prius. Toyota će osnovnu trošku zamijeniti papučicu gasa, koja će prvotno biti skraćena u servisima. Uz ovaj problem Toyota je opozvala i 110 tisuća kamiona tipa Tundra zbog ubrzane korozije podvožja. Američko izdanje Plesa sa zvijezdama zaključeno je sinoć trijumfom 51-godišnjeg pjevača Donija Osmonda i njegove partnerice Kim Johnson. Najbolje rezultate sudaca u dvorani imala je pjevačica Maja, ali nakon glasovanja publike, pobjeda je pomalo iznenađujuće pripala Osmondu, koji je već desetljećima prisutan na sceni američkog show biznisa. Osmond je inače najstariji osvajač titule najboljeg plesača u emisiji Ples sa zvijezdama. I na samom kraju emisije idemo u svemir, opraštamo se od vas spektakularnim snimkama američkog raketoplana Atlantis, koji se danas odvojio od međunarodne svemirske postaje pred povratak na zemlju zakazan za petak. Uživajte!